Ljepota, koja ljepota, ovo je raj. Jednostavno, ovaj kamen se nekako ovdje uglavio, nije mi jasno kako, ali... Dakle, je pao i sve. Nevjerojatno. Znači, tako je pao, imate samo oko ova mala prolaza, koja je sad kuska da jednostavno jedva prođe. Znači, malo ko je krupni, morat će malo da preskače. Opet ruđinčen, opet ruđinčen. Nevjerojatno.